zapadu Bolivije. Među nestalima je i hrvatska arheologinja Maša Čović. Draga djeca, danas sam opet sretna. Jer mogu vidjeti dan kad ćemo opet biti svi zajedno. Ej, bok. Bang, rock always! Jeste vi normalni, ha? Do you remember that guy, Roberto, that used to work for Ganaderos? Yes. Seems that one of his close friends also left Ganaderos recently, and he stole some films of the hostages that the guerrilla held. You trust him? No. Hoćete da ne ide? Sestre kažu da još ne mogu otići, ali zato vi možete doći k meni. Mamice, tata se puno muči da nam bude dobro. Samo da ti ozdraviš i vratiš se. Koliko ćemo ovaj put? $2000. Šta radiš ti, Marko? Mamice, hoćeš li se vratiti? Gospodine Čović, zašto Marijina mama do sada nije bila u školi? Pusti me. Ja se sjećam malo te ekspedicije. I koliko znam, nisu našli nikog živog. Ako se mami svidi tamo gdje je i ostane. A hoćeš li mi ti biti mama? Tu ćemo biti svi zajedno, što će i meni pomoći da prije ozdravim. Lijepo se spakirajte i dođite. Čeka vas mama. Gotovo. Dajem vam do ponedjeljka da razmislite kako Mariji objasniti što se zaista dogodilo s njezinom majkom. Marko, pusti me. Suprotno, bit ću prva koja će obavijestiti socijalnu službu i policiju o tome što se događa. Gospodine Čović, ne mislite li da je vrijeme da mi kažete što se dogodilo s vašom ženom? Teren na kojoj se ekspedicija nalazila od zadnjeg kontakta pokriven je snijegom i snijegom. Sigurna sam da ti voliš me. Hoćeš me pustit? Moraš me pustit. Samo si moraš me pustit. Znaš kako ti može biti lijepo. Jesi ti jednom svoje vrijeme pitao kako je mama? Kako se ona snalazi u čitavoj ovoj situaciji? Lidija, Neki dan mi je rekla da se uopće više ne sjeća kako Maša izgleda. Pusti je, Marko. idi kući. Uzmi stvari, nego se još nekad vraćati. Pusti je prije nego što pređeš granicu za koje nema nazad. Hoćeš ostati s nama? Osta.